Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavljom. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav u emisiji Novi valovi dobrote koju utorkom posvećujemo djeci i mladima. Emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Danas ćemo razgovarati o inovativnosti, kreativnosti i poduzetništvu učenika i drugom digitalnom učeničkom inkubatoru. Naši su gosti Filip Vrhovnik, voditelj projekta Digitalni učenički inkubator i Marta Merlić, učenica 16. gimnazije u Zagrebu. Ona je inače sudionica projekta. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan. Evo započet ćemo naše druženje razgovorom o inovativnosti, kreativnosti i poduzetništvu. Što je u stvari inovativnost i kreativnost, gospodine Vrhovnik? Rađamo li se inovativni i kreativni ili nam različiti obrazovni sadržaj pomažu u razvoju kreativnosti i poduzetništva? U tom smjeru dugo godina se zapravo vjerovalo da smo rođenjem kreativni i da je obrazovni sustav taj koji nekako ubija tu kreativnost kroz godine i onda što smo stariji kao postajemo manje kreativni. manje kreativni ispostavilo se da to nije točno i kroz sva naša istraživanja i rad u institutu za inovacije da uspjeli smo pokazati da smo rođenjem zapravo svih nekreativni i školski sustav samo mora biti postavljen drugačije da kontrira urođenoj nekreativnosti čovjeka. Jel? Što podrazumijeva drugačiju formulaciju zadataka, asimetrično nagrađivanje e, uspjeha odnosno kažnjavanje neuspjeha i hrpu drugih aktivnosti e, i procesa koje bi svi skupa trebali e, provoditi i kroz obrazovni sustav a kasnije naravno to vrijedi i za rad u kompanijama i poduzećima. Tako da Evo, kroz ovaj projekt i mislim da svi skupa kao društvo moramo razumjeti da tako funkcioniramo svi, ima naravno par iznimaka i mislim da će onda biti svima puno, puno lakše i jednostavnije u poticanju toga i razvoju te kulture inovacija kod mladih. Jesi li ti Marta inovativna, kreativna i poduzetna jako jesi? Tko je potaknuo tvoju inovativnost, kreativnost i tko ti u stvari pomaže u razvoju tvog poduzetničkog duha? Pa ja volim reći da jesam. Mislim, ja sam još relativno mlada, pa mislim da tu još ima nekog prostora za, um, za u biti povećanje te moje kreativnosti i inovativnosti. Um, mislim da je to u biti, toga došlo od doma. Znači, moji roditelji i uh, brati i sestri su se uvijek nekako trudili uh, i kroz glazbu i kroz filmove i um, sve to nekako pobuditi tu moju želju za stvaranjem nečeg novog. A i naravno uh, profesori u školama koji uh, na svaku moju ideju, koja možda bude i glupa, a i uh, nekad, nekad znaju biti pametne, uh, se potrude me nekako potaknuti da napravim nešto više s tim. Uh -huh. Što je digitalni učenički inkubator, gospodine Vrhovnik? Prvi je evo iza nas, utjeko je već drugi. Zašto ste ga u stvari pokrenuli? Digitalni učenički inkubator uh, je online projekt, koji smo pokrenuli u ovo vrijeme pandemije i kad smo socijalno distancirani i kad nismo toliko baš povezani barem u, u ovom kontekstu u živo. baš kako bi radili na tom razvoju kreativnosti i inovacijskih potencijala mladih i da ih povežemo oko nekih smislenih i razvojnih tema znamo svi da su oni u digitalnom okruženju jako dobro povezani oko razno raznih tema većinom se tiču zabave i druženja mi smo htjeli vlastito digitalno okruženje i platformu koju smo mi razvili iskoristiti za dobre stvari i da sve učenike osnovnih i srednjih škola u Hrvatskoj povežemo oko toga i da povrh svega što rade i važnih stvari koje uče u školi da mogu se još povrh toga kreativno izraziti i trenirati tu kreativnost. Tako da primarno smo pokrenuli projekt da razvijamo nove generacije inovatora i kreativaca u budućnosti. Kakvi su rezultati prvog učeničkog inkubatora, koje škole su nagrađene za svoje projekte i kakvi su to bili projekti? Rezultati prve godine su bili stvarno super. Bilo je oko 2000 učenika i učitelja iz više od 160 škola i iz više od 80 mjesta različitih cijele Hrvatske i svi zajedno smo razvili preko 170 projekata a kreativnih inovaca tako da iz te perspektive stvarno smo napravili jednu zajednicu ljudi koja želi raditi na sebi, želi i ovaj razmišlja drugačije i spremni su trenirati tu kreativnost. projekata je bilo stvarno svakakvih. Kako i ovim povjedničkim timovima, tako i kad se pogleda svih ovih 170 i više njih, bilo je od igara, od aplikacija, Evo, tim 16. gimnazije osvojio treće mjesto sa platformom Sveće Bidovno koja se bavila mentalnim zdravljem mladih. Tako da bilo je stvarno od hardvera, softvera, igrica, sportskih aktivnosti, uređivanja okoliša, škole, jel, ovi najmlađi, peti, šesti razred. E, tako da evo, to nam je posebno drago da učenici, bez obzira koje aspiracije, koje interese imaju, kroz naš projekt ih mogu izraziti i mogu razviti, mi im ne dajemo nikakva ograničenja tko su bili oni koji su bili na vrhu te ljestvice e, bilo je znači osnovna škola iz čakovca osnovna škola iz križevaca i osnovna škola Sveti matej kraj rijeke u Škovu, a u kategoriji srednjih škola to su bili iz valpova gimnazija ruđer odnosno pardon tehnička škola ruđer bošković u zagrebu i šest gimnazija a, ovdje. Sjećate li se nekih od projekata, da, samo da nam spomenete, recimo bar prva mjesta osnovne i srednje škole? A, u osnovnoj školi a, bila je, to je bila prva osnovna škola iz Čakovca, oni su napravili znači igricu a, koja zvara se Natural Disaster Survival, a, napravili su igricu kroz koje korisnik prolazi različite simulirane uvjete određenih, tad je dosta potres bio ovaj, aktualna tema, Uh, koji će onda mladima pomoć kako da se obhađaju i kako da se odnose i ponašaju u određenim uh, situacijama uh -huh. A u kategoriji srednjih škola to su bile pametne zavjese uh, Tima iz Valpova i to je bio isto jedan jako super projekt Koji zapravo strukturirano uh, razvija uh, pametne zavjese koje upijaju solarnu energiju i pretvaraju jel, i spremaju energiju koja se kasnije može skladištiti. Tako da. Mm, zanimljivi projekti. Kako su bile nagrade? Čime ste nagradili ekipe? Bilo je s jedne strane novčano, ali taj novčani fond se isključivo, da, isključivo se morao koristiti za rasti razvoj učenika ili projekta. Znači na bilo što što potiče ili druženje, ili putovanje, ili odlazak u muzeje, šta god, di učenici mogu se povezati, družiti ili razvijati bili su tu i poklon bonove školske knjige i naravno škole za inovacije to je nagrada za najinovativniju osnovnu i srednju školu u hrvatskoj su isto tako dobili novčane nagrade i donacije koje su morale biti usmjerene prema izgradnji daljnjeg ovaj razvoja učenika u kojem god smjeru uh -huh. na koji način u stvari učenici postaju sudionici digitalnog učeničkog inkubatora kome se oni javljaju pa najčešće se javljaju svojim učiteljima odnosno profesorima Uh -huh. uh, ili su učitelji profesori ti koji ih kupljaju u školi I zapravo prijavljaju na, na cijeli projekt Ali naravno učenici se mogu prijaviti samostalno Ili ih mogu prijaviti njihovi roditelji Tako da mi smo fleksibilni, sve opcije su otvore uh -huh. Ti si Marta u svojoj školi uključena u digitalni učenički inkubator Koje vas učenike potakno da se uključite? Kome si se ti javila? Uh, ja sam se osobno javila uh, svojoj profesorici sociologije Profesorici Kolbezen koja je da nije baš bilo puno komunikacije to je bilo samo kao imam super ideju kao želiš ja sam bila apsolutna da um, mislim da svaka škola ima barem ako ne sve barem jednog ili dvoje profesora kojima se mogu obratiti za takve neke stvari tako da mislim da ne dolazi do problema u prijavljivanju Uh -huh. nakon što se učenici predvođeni svojim učiteljima ili pojedinačno prijave u digitalni učenički inkubator slijedi edukacija prijavljenih a na koji način se ta edukacija provodi i tko su voditelji te edukacije s obzirom da je riječ o nacionalnom projektu sve se odvija online znači mislim i u ovim uvjetima nažalost ne bi mogli to organizirati ali s obzirom da povezujemo različita mjesta, znači učenici imaju pristup online sadržaju koji je snimljen ranije i distribuiramo ga kroz našu platformu tako da ga oni mogu pratiti kad god njima odgovara, tako da imaju tu fleksibilnost i taj edukacijski dio se fokusira ove godine na četiri ključne teme. Uh, jedno je uh, mentalni razvoj i mindset, znači taj pobjednički mindset, poduzetnički mindset, ali i na koji način ga osigurati, odnosno da imamo da učimo malo o tom elementu mentalnog zdravlja da, da, da funkcioniramo svi normalno kao pojedinci. Uh, drugi element je kreativnost i inovacije, znači na koji način uopće krenut u razadu neke ideje i projekta. Uh, treći strukturni element je element digitalnih tehnologija i digitalizacije, znači da kako da postignemo tu integraciju čovjeka i tehnologije i koji je tu nekakav prostor za razvoj rješenja u budućnosti. I četvrti element je održivi razvoj, odnosno kako da i mi kao društvo, ali na nekakvim mikrojedinicama na razini škole možda ili zajednice, uh, možemo održivo razvijati stvari i projekte koje ipak gledaju kakav će utisak ostaviti na buduće generacije da bi učenici mogli sudjelovati u inkubatoru potrebno je da budu informatički pismeni pa nekakva osnovna razina informatičke pismenosti da cijeli projekt se provodi digitalno platforma je napravljena tako da stvarno bude maksimalno jednostavna ali kroz ove neke aktivnosti i stvari koje učenici Uh, provode i kojima su izloženi svakodnevno s obzirom da je možemo reći na englesko bi ih nazvali digital native uh, generaciju koja je odrasla u tom uh, okruženju uh, mislim da tu neće biti nikakvih problema. Marta, ti nećeš imati problema sa pismenošću? A nadam se da neću. Ako me korona išta naučila, onda je to digitalna pismenost. Uh, je li ti ovaj projekt činio se zanimljiv? Da, je. Uh, to je u biti jedini način nažalost u, u školama barem sada za vrijeme korone gdje možemo razvijati neke svoje projekte tako da je to super došlo. Uh -huh. e, I ove godine pokrenuli ste kao i prošle dva natječaja u učeničkom inkubatoru. E, kak, o čem, kakvim je natječajima riječ gospodine vrhovnić. A... Pa natječaji su zapravo formirani da te kreativne ideje njihove transformiramo i pretvorimo u cjelovite projekte. Znači da već u ovoj ranoj fazi obrazovanja, pogotovo jel, osnovna škola 5. do 8. razred, da vide kako to izgleda, koji su to koraci i šta to sve oni moraju napraviti, da bi nešto što je samo možda ideja ili misao pretvorili u nekakav projekt koji je s jedne strane i nov, drugačiji od svega što trenutno postoji, ali i smislen. Znači da donosi nekom neku vrijednost ili rješava nekakav problem. Tako da natječaj za osnovne škole a, se fokusira na učenike viših razreda, znači od petog do osmog razreda i natječaj za srednje škole gdje će onda učenici srednjih škola različitih usmjerenja i gimnazija i, obrtnički, i obrtničkih, zdravstvenih, trgovačkih, što god, ekonomskih, razvijati projekte u svojoj kategoriji i naravno tako ćemo ih i nagraditi svako u svojoj kategoriji. Učenike se formira u timove, je li tako? A koliko može imati tim učenika, je li to nekako ograničeno i tko je obično bude voditelj tog tima učenika? E, timovi mogu biti do deset članova čisto zato da se cijela skupa stvar zapravo ne, ne razdvodni, a, a voditelj projekta je najčešće učitelj kao ovaj, mentor, odnosno kao osoba koja više koordinira ovaj, aktivnosti i više je taj motivacijski faktor koji onda učitelji i profesori imaju da možda kad ih i odvuku neke druge stvari, aktivnosti i obveze da ih potakne, hej! ajmo se vratiti, idemo odraditi to i to. Uh -huh. Marta, ti si u timu, tko je, vaš, tko je sve uz tebu još u timu, jeste li se već kompletirali ili još niste? Pa ovo su neke početne faze, ja sam u timu sa svojim prijateljem Antonijem koji je, kojeg zanima biti iste stvari kao i mene i to je biti profesorica sociologije, profesorica Kolbezen, ta koja obavljate ta slaganje u timu u biti. Uh -huh. Digitalni učenički inkubator ima nekoliko faza kroz koje provodi učenike. Koja je trenutna faza u, u tijeku? E, trenutno je edukacijska faza u tijeku i još uvijek se mogu prijaviti skroz do 14. ožika i ta edukacijska faza traje baš i do, do 14. ožika, tako da sad smo u procesu onako jednog ležernog praćenja sadržaja i online učenja svega što smo pripremili i onda nakon toga a krećemo u rad na projektima dakle sve škole koje se još žele prijaviti još uvijek se mogu prijaviti i bit će im svi edukativni materijali dostupni s obzirom da su oni dostupni preko interneta e, tako je znači svi materijali trajno ostaju na, na platformi i mogu ih pratiti kad kad god žele ne postoje neki uvjeti e, to je samo više dodatan element sadržaja koji može pomoć u učenju i razvoju novih vještina i znanja Uh -huh. u drugoj fazi ići će izrada projekta je li tako okay. a evo imate li vi već na tvojoj školi marta neku ideju kakav bi projekt trebao biti i kako bi on izgledao pa nekakvu baznu ideju da kao što, je, kao što smo rekli prije znači to je ten tek, tek neki početak u pitanju ali da u biti je najbolje to što ne postoji nekakva granica znači ako to, želi, ako to može biti neka igra ili platforma ili nešto fizički sve je moguće tako da nemamo nikakvih ograničenja. Evo mi ćemo sada kratko glazbeno predahnuti, a onda ćemo čuti malo i o tome kako ćemo nagraditi sve te uh, sudionike ovog projekta. Novi valovi dobrote. Nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote. Naši su gosti Filip Vrhovnik, voditelj projekta Digitalni učenički inkubator i Marta Merlić, učenica 16. gimnazije u Zagrebu, sudionica projekta. A evo razgovaramo o inovativnosti, kreativnosti, poduzetništvu učenika i drugom digitalnom učeničkom inkubatoru. Evo gospodine Vrhovnik, tko će birati najuspjelije od tih projekata koji pristignu na drugi učenički inkubator? Digitalni. Uh. Pa težak zadatak odabira e, najboljih projekata, pas će na nas organizatore i neke odgovornika i poduzetnika koji će činiti stručni žiri, e, to ćemo otkriti tek pred kraje ko će točno sjediti u njemu, ali u, uglavnom su to renomirana naša ovaj, imena i ljudi koji imaju puno iskustva i e, mogu procijeniti potencijal i evaluirati pretpostavke na kojima se temelji. Projekt, ali novitet u odnosu Na prošlu godinu je taj što će Učenici ove godine prezentirat Ja se nadam da ćemo s obzirom na sve uvjete Imat priliku se vidjeti uživo I da se svi skupa okupimo Barem na tom Završnom eventu i događaju I da onda kroz te prezentacije I dodjele nagrada proslavimo kraj Još jedne, jed, još jednog izdanja A Što će biti u središtu Prilikom ocjenjivanja i rangiranja projekata Pa postoje zapravo tri ključne komponente koje ćemo gledat jedno je element novosti znači koliko je nešto novo koliko je zapravo drugačije od svega što trenutno postoji koliko je zapravo na, na engleskom je to non obvious zapravo koliko nije koliko ako je od nas deset se sjeti neke nove ideje koliko je to zapravo rijetko da samo ta osoba se mogla tog sjetiti drugi element je element smislenosti znači koliko je to rješenje i taj projekt rješava nekakav problem i koliko je koristan za nekog znači da stvarno ima nekakvu svrhu i da nešto može se s tim napraviti a da nije samo kak se nekad zna reći luda ideja koja nikom ne koristi i treći element je element utjecaja projekta znači da se gleda da ipak taj projekt mijenja nekom život na bolje i naravno koliki je e, obuhvat toga na, ili na broj ljudi ili na geografski element ili na nešto treće kako ti to izgleda marta zahtjevno e, pa čak i mislim ne želim se ovoga zeznut ali ne izgleda mi toliko zahtjevno mislim da će e, to sve super proći jer imamo super i mentore a i očito jako dobro organizirano uh -huh. Spomenuli ste znači završetak To će biti negdje u lipnju Tako je, početkom lipnja se nadamo Da ćemo ovaj, imati priliku Se vidjeti živo. Uh -huh. Spomenuli smo u prvom dijelu emisije Da se kreativnost stječe Na koji način se potiče kreativnost Kako stvarati dobre ideje Na koji način stimulirati poduzetnički dug Pa Potrebno je na tome aktivno raditi i to kontinuirano trenirati. To je mislim da je na početku vrlo važno da svi skupa shvatimo bez obzira koliko godina imamo i koliko iskustva imamo da je to stvar kao trening mišića. I naš mozak jednako moramo trenirati kao što treniramo a, tenis, plivanje, rukomet, nogomet, bilo koji sport ili glazbu. Ako želite se baviti, to su sati i sati rada, truda da biste razvijali tu. Uh, ja bi rekao, uh, naravno vještinu možemo to tako gledati Ali tu sposobnost da budete izvrsni u tome što radite I kreativnost i inovativnost nije apsolutno ništa drugačija od toga I to moramo uh, prestati shvaćati kao element genijalnosti E aha, sad sam potušen pa nam padne super ideja na pamet Nego više kao neki element koji jednostavno kontinuirano uh, treniramo i razvijamo I svi skupa moramo na tome aktivno raditi i doprinositi bilo da smo zajedno u timu ili smo relacija profesor učenici ili u kompanijama menadžer ili direktor i zaposlenici tako da to zahtijeva skroz drugačiju formulaciju i zadataka i pitanja i elemenata za diskusiju i da se više fokusiramo na pretpostavke a ne na ideje način motivacije što ćemo poticati asimetrično nagrađivanje Uh, uspjeha i malih pobjeda u odnosu na kažnjavanje ili da se ljudi boje pokušavati nove stvari, vrednovanje, rizika, da ljudi ovaj, se ne boje probati. Tako da stvarno uh, zahtjeva jedan sustavan pristup, nije to baš uh, samo tako, ali mislim da samom činjenicom da smo svijestili da to moramo stvarno kontinuirano raditi i kad imamo 10, 15, 30 i 60 godina, mislim da smo onda na, na dobrom putu. Uhum. Dakle, prvi učenički inkubator je iza nas, drugi je u tijeku. Imaju li po vašem iskustvu učenici poduzetničkog duha u Hrvatskoj? Razumiju li što je to poduzetništvo i što znači biti poduzetan? Ja mislim da imaju i to su pokazali prošlogodišnjim sudjelovanjem, jer em smo imali cijelu ovu pandemijsku situaciju, stalno je neko bio u izolaciji, povrh svega toga i svih obveza koje su imali u školskom sustavu koji je realno bio preseljen online, znači totalno možda novo neko drugačije iskustvo, nisi se još naviko, oni su i dalje uspjeli iznijet, stvorit hrpu projekata i hrpu korisnih stvari, tako da to pokazuje jednu ustrajnost i jednu upornost, a ona je jako važan element tog poduzetničkog mindseta i pristupa promišljanju i rješavanju problema i to je ono što mi zapravo želimo potaknuti. Mi ne očekujemo da završetkom osnovne ili srednje škole će možda neko stvarno pokrenut neko poduzeće ili stvarno to možda a, realizirat formalno pravno, jel? To se često gleda kroz poduzetništvo, aha, poduzetnik, a imaš svoju firmu. Nama u ovoj fazi je to nebitno, nama je važno da oni vježbaju i treniraju taj pristup i način promišljanja, a ovaj, tu notu toga svega i prizvuk apsolutno imaju i podloga je tu. Koliko su ti zanimljivi obrazovni sadržaji koje vam nude u školi, Marta? Pa kako koji, ali da se nadovežem na ovo prije rečeno, mislim da naš školski sustav ne funkcionira baš tako da nekako nas sprema na neki poduzetnički život, neki poduhvat, takve. tako da mislim da je ovo jako lijepa a promjena reklo bi se Iako je nastalo to neko pandemijsko doba Super je vidjeti da, da Neko biti misli na nas Školarce <laughs> Kakav je osjećaj Biti voditeljem projekta U koji su uključene pametne glave Iz čitave Hrvatske Gospodine Vrhovnik, osjećate li veliku odgovornost U usmjeravanju mladih? Osjećaj je izuzetan, odgovornost je još veća Mislim da Svi koji rade Na, na bilo koji način imaju mogućnost utjecat na mlade ljude u Hrvatskoj, ali šire sasvim je svejedno, moraju osjećati jednu, jednu izuzetnu odgovornost jer formiramo buduće generacije i ljude koji će stvarat vrijednost u svim sferama društva i na koji način se mi postavimo prema njima i ako se mi odnosimo prema njima kao Ljudima koji su, jel ne bi rekao, tek na početku niš ne znaju Pa ajde, sad ću ja vama tu nešto pokazat, naučit Onda jednostavno gradimo ljude koji će uvijek doživljavat se na toj nekoj relaciji I imat više ono strahu poštovanja, što je više nekakva oznaka prijašnjih generacija 30, 40, 50 godina Ali ako ih gledamo kao ingeniozne, stvarno kreativne Uh, mlade ljude sa velikim potencijalima koje imaju stvarno uz digitalne tehnologije sve u svojim rukama i ako ih samo pokušavamo usmjeravati, biti im partneri na tom putu koji će im pomagati da ostvare svoje potencijale, bez obzira koji god smjer to išao i koji god interese imao, onda mislim da ovaj, smo na dobrom putu i mislim da je uloga svih nas koji se želimo povezati s njima na bilo kojoj razini uh, upravo ta da Facilitiramo kod njih tu znati želju, tu kreativnost i da propitkuju svijet oko sebe Mislim da je došlo vrijeme da, da prestanemo živjeti po, po pravilima koja funkcioniraju uh, stotinama godina I da imamo tu uh, smislenu uh, znati želju koja će djelovati na boljitak cijelog društva Evo jedna vaša poruka učenicima, učiteljima, roditeljima, ravnateljima škola kako bismo ih evo potaknuli da se već sljedeće školske godine priključe novom učeničkom digitalnom inkubatoru. E, mogu se priključiti ove godine. Znači, poruka im je da ne, ne prestanu maštat, ne prestanu razmišljat i promišljat o stvarima e, koje će možda nekad neki okarakterizirati kao e, besmislene beskorisne, mislim da je važno ovaj, ne izgubiti taj element znatiželje, bez obzira koliko godina imamo i mislim da na tome ukoliko kontinuirano ustrajemo i evo moja poruka njima je da, da ne odustaju, da rade stvari koje za njih imaju smisla i da eksperimentiraju i isprobavaju stvari, nitko u mladoj dobi Uh, nije pogodio iz prve Nije znao što ga interesira Niko ne može predvidjeti svoj put To je jednostavno stvari koje istražujemo uh, Poruka mladima je Nemojte prestati istraživati Vjerujte u sebe, eksperimentirajte Dok ne nađete nešto oko čeg se strastveni A poruka učiteljima i roditeljima je Budite im podrška na tom putu I nekad će probat, neće uspjet Nekad će zaribat totalno Ali ako imaju pravi set vrijednosti koji naravno dobivaju ovaj, od kuće i kod profesora i učitelja, tad su definitivno onda na dobrom putu. Što bi ti Marta poručila svojim vršnjacima? Um, pa svojim vršnjacima možda ne toliko puno, već možda starijima, roditeljima i profesorima, pazite na se, pazite se mladih ljudi, uh, mladi ljudi su u budućnost i mi ćemo biti da vodit ćemo cijelu sljedeću generaciju U budućnost I uh, svi imamo potencijale I iskreno se nadam da ćemo ih svi ispuniti I imamo poštovanja prema mladima Da, apsolutno <laughs> Evo na kraju gosti ste u emisiji Novi valovi dobrote Pa da čujemo što je za vas dobrota Evo gospodine Vrhovnik, vi prvi uh, Pa za mene je dobrota Kad Radimo stvari jedni prema drugima uh, Imajući u vidu kako će se druga strana osjećati Kakav je naš utjecaj na drugu stranu Tako da ako radimo stvari Tek toliko Zato da ih odradimo Ili zbog nekakvih Ja bih rekao socijalnih Ili kulturoloških normi Onda to bez obzira što je Finalni rezultat toga Nekakvo možda ili prividno Dobro dijelo ili šta god Za mene je istinska dobrota Kada stvarno smo interno Intrinzično motivirani da drugoj osobi ili drugim ljudima napravimo neku stvar koja će njima pomoć, njihov život promijeniti, poboljšati i učiniti ovaj svijet ljepšim mjestom. Marta? Pa ne znam vam, ne mogu vam reći definiciju dobrote, mislim da definicija dobrote ni ne postoji, ali ja dobrotu svačam, u biti cijenim jer je, znam je prepoznat i mogu je osjetiti, mogu, mogu sjedit kad je neko dobar prema meni, a i nadam se da drugi ljudi mogu osjetiti kad sam ja dobar prema njima. Um, mislim da je tu biti najveća zahala uh, doma roditeljima i profesorima u školi i učiteljima i tetama u vrtiću i prijateljima koji su nas u biti naučili kako da cijenimo te, ta neka dobra djela naši su gosti bili filip vrhovnik voditelj projekta digitalni učenički inkubator i marta merlić učenica 16. gimnazije u zagrebu ja vam od srca zahvaljujem na gostovanju u emisiji hvala vam hvala vama. završit ćemo današnju emisiju riječima pape franje kršćanski je upravitelj pozvan pozorno razmotriti mjesto dodijeljeno svim osobama u njegovom poduzeću uključujući i one čije bi se dužnosti mogle činiti manje važnima. Današnju emisiju Novi valovi dobrote za vas su ostvarili novinarka Vesna Bihar, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica. Ja sam Snježana Kirinić-Grubić, a do sljedećeg susreta mir vam i dobro. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, nisli Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda